Hvala. Drago mi je u ime Vijeća gradske četvrti Podsused Vrapče pozdraviti vas sve prisutne, ravnatelja Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar, ravnateljicu Doma zdravlja Zagreb Zapad, gradonačelnika Tomaševića i sve djelatnice i djelatnike iz zdravstva koji su ovdje danas s nama u ovu subotu ujutro. Jako mi je drago da je ovaj događaj danas ovdje u našoj četvrti i nadam se da će nas oblaci poštedjeti i da će biti lijepo vrijeme. Tržnica Gajnice je, kao što vidite, popularno mjesto subotom ujutro za nabavku namirnica, za kavu i upravo zato smo odabrali ovu lokaciju kako bi naše sugrađanke i sugrađani iz Gajnica, ali i iz okolnih kvartova doista iskoristili ovu priliku da pitaju za savjet, da obave pregled i zapravo da u što većoj mjeri iskoristimo ovo znanje i ovu tehnologiju koja je ovdje danas. Svim građanima i građankama Gajnica, ali i cijele gradske četvrti Podsused Vrapče, ja nažalost ne mogu sudjelovati u ovoj akciji Movember jer su moji mrčići uvijek tu. Tako da se ne bi vidjela razlika, ali podržavam sve napore i vezano za promociju muškog zdravlja koje se uvijek u cijelom svijetu obilježava upravo u mjesecu studenom, novembru. I zato je taj Movember, odnosno sa ovim brkovima se obilježava. Međutim, zašto smo ovdje danas? Ovdje smo danas nakon Trskog, ovdje smo danas nakon Sesveta. Isto tako na zapadu grada pokrenuli smo akciju sa Nastavnim zavodom Andrija Štampara, ali isto tako i drugim domovima zdravlja širom Zagreba, da idemo u kvartove. Znači da zdravstvene ustanove grada Zagreba idu među građane, a ne da građani dolaze u zdravstvene ustanove. Zašto? Zato da bi educirali, zato da bi radili preventivne preglede i da bi se vodili onom starom bolje spriječiti nego liječiti.